Mi, mi nastojimo oformiti u Hrvatskoj kako sam ja došao iz realnog gospodarstva, oformiti konzorcij Hrvatske tvrtki koje su vezane za proizvodnju opreme, sve što se da napraviti oko vodika. Svjesni smo da Vodiko-goriji članak će biti u Hrvatskoj teško napraviti iako susjedne države su to već razvile, ali vidimo mogućnost Slovenija Slovenija vam jako brzo napreduje, mi s njima surađujemo dobro i oni su vam tu dosta organizirani i napreduju vodikove, je članke Srbija ima. Srbija. Da. I Srbija sada je i tekako se okrenula vodiku kao energentu. Mi smo u partnerskom odnosu sa udrugom koja se zove West Balkan Clean Hydrogen, koja podrazumijeva Bosnu i Srbiju, Albaniju, Sjevernu Makedoniju, Crnu Gonu i Kosovo. Jer ja vam da su to države koje su izuzetno atraktivne za proizvodnju vodika, ali i za potrošnju, zato što imaju industriju čelična industrija, da ne govorim Bosna, Hercegovina, Srbija, Makedonija, gdje imate Čelčane, proizvodnja hladno-valjani traka, petrokemijska industrija jaka, kemijska industrija jaka, tako da... U principu kod nas nema baš. Da, ali jedan je bilo na jednoj dobroj konferenciji su imali jedan kolega je rekao, u biti dvije stvari su interesantne bile. Prva je da smo do sada koristili plin da u turbini, u termoelektrani proizvodimo električnu energiju. A sad stvar je obratna. Koristimo električnu energiju da bi napravili plin, vodik. Dobro? Dosta je interesantno, ali mantra govori sve. Molim. sreće se okreće. A druga je interesantnija, kada je poznavajući Hrvatsku, zemlju sunca, vjetra i vode, mi ćemo uvoziti vodik. <laughs> mi se borimo kao udruga da Hrvatska bude izvoznik vodika, i mi smo kao definirali naša dva stupa razvoja, dva projekta velika. To je prvi je zeleni vodik, čisti vodik za plavi Dunav i zelenu Slavoniju. To je povezano sa so rumunjskom i bugarskom što ste pričali. Mi želimo uzeti naš dio kolača. Mi ne želimo da samo ide to u bugarsku Rumuniju, želimo da te vjetroelektrane, solarne elektrane, pogotovo solarne, budu u hrvatskoj strani gdje u Slavoniji imate jako puno poljoprivrednih gazdinstava, jako puno farmi, Nama su partneri velike poljoprivredne kuće koje u Hrvatskoj rade, gdje se mora staviti puno solara. Sad se radi jedan veliki projekat od 26 MW solara u Slavoni, koji ima oko 1350 sati godišnje, gdje bi se radio vodik i taj vodik bi se koristio u šumarskoj industriji, u poljoprivrednim strojevima, gdje bi mi radili refit vozila. Refit vozila znači postojeći traktor ili postojeći kombajn ili bager, izuzetno odnosno izvati iz njega dizel motor koji postoji i stavite unutra takozvani power train koji se sastoji od spremnika vodika, vodikova gore od članka elektromotora. I u to isto kućište stavite mu novo srce. Znači to je moguće? To smo mi radimo sad u dokingu. I radimo sada sa industrijom traktora Hitner u Hrvatskoj i sa tvrtkom Rasko, koja radi strojeve, vozila za Komunalne. komunalnu podobu. E, to mi vidimo od zato što mi kao udruga nudimo paket, paket općinama gradovima i tu imamo dosta dobre rezultate i sa Vukovarom, i sa Križom, i sa Ludbregom, i sa a, Koprenicom, i sa Gorcom, gdje nudimo znači, solarnu elektranu 1-1,5 MW na njihovim krovama postojećima, elektrolizor te snage i proizvodnja vodika. I taj vodik će pokretati ili autobuse ili dostavna vozila komunalne službe za komunalnu naknadu. I to je sve kompletno financiranje od sredstva Evropske komisije. Evropska komisija financira, ako je zatvoren krug, proizvodnja vodika, i potrošnja godika